10 minuta. Poštovani predsjedniče Hrvatskog sabora, poštovane zastupnice i zastupnici, zahvaljujem na replikama. Evo večeras nakon rasprave o rebalansu, koja je važna rasprava bila za hrvatsku javnost, za hrvatske građane, za našu financijsku stabilnost, za suočavanje sa posljedicama pandemije COVID-19, za omogućavanje kvalitetnog funkcioniranja svih sustava do kraja ove godine, imamo i ovu inicijativu grupe zastupnika poprilično šarolike, ideološki bliske, sljubljene, nalik na cirkuse koje smo vidjeli ovdje prije otprilike dva tjedna, ali sa nešto izuzetaka, vjerojatno zbog toga što je ova zastupnica Vidović Krišto gotovo jednako govorila o gospodinu Liniću koliko je govorila i o gospodinu Mariću, tako da moram priznati da uvijek kreacija ne nedostaje. Što se tiče ove inicijative, vlada se očitovala, ona je naravno odbija, parlamentarna većina će odbiti i potpredsjednik vlade i ministar financija Marić nastavit će raditi svoj posao na dobrobit hrvatskog gospodarstva, našeg financijskog sustava. Budući da se ja ne miješam u to gdje tko od članica ili članova vlade provodi svoj godišnji odmor, ja ću prepustiti ministru Mariću da kaže nešto o tome, jer vidim da je to bio motiv za pokretanje ove inicijative, ali ću kazati nešto na niz bizarnih osvrta u ovome usmenom dijelu inicijative od strane zastupnice Vidović Krišto. Dakle, prvo, uloga vlade, DORH-a, policije, pravosuđa. Dakle, po ne znam koji put imamo jednu tiradu oporbenih zastupnika, ovaj put u vašoj osobi, koja očito niti prati što se u Hrvatskoj zbiva, niti razumije diobu vlasti, niti razumije neovisnost pravosuđa, neovisnost državnog odvjetništva, nesmetan rad policije, činjenica su izvidi tajni, pa o njima ništa ne zna ni vlada, ni premijer, nema nekih dojavljivača i šaptača, koga se sluša, koga se ne sluša, puste teorije zavjere o tome koje slušamo su jednostavno tlapnje neupućenih i opterećenih razno raznim teorijama zavjere. To je prvo. Drugo, što se tiče hrvatskog društva i postignuća vlade i identifikacije s onim što se napravilo u proteklim godinama. Vi ste nešto spominjali na kraju Europsku uniju, spominjali ste o tome kako smo se mi za to izborili, za Hrvatsku i tako dalje. Šta ste vi to točno učinili da Hrvatska postane članica Europske unije? Ja se vas ne sjećam u tom procesu. Ne sjećam se, pa podosta aktera ovdje na ovom dijelu spektra u onim godinama kada se to radilo. Ništa, nula, doprinos, zero. Nešto su čak ovi sadašnji NGO i transformirani u političke stranke u tome radili. Ali vi baš niste ništa. I to je dosta važno. Ljudi to znaju. Ljudi to i vide. Ono što je ovdje bitno je da smo mi prije samo nekoliko dana vladi i javnosti predstavili sva postignuća, ne samo u prošloj godini, nego u zadnjih 5 godina. A ta su postignuća u odnosu na vlade prije nas znatno uspješnija, bolja, veća, kvalitetnija. Evo primjerice, grad Zagreb je povukao munjevito 150 milijuna kuna kojim je vlada dala kao beskamatni zajam da riješi pitanje likvidnosti. To smo učinili sa zadovoljstvom, sa željom da pomognemo glavnom gradu, koji ujedno je moj grad, sa željom da i Zagreba i druge jedinice lokalne i područne samouprave koje imaju poteškoću u financiranju, financiraju se adekvatno i da riješe svoje probleme. U vremenu poreznih reformi koje je predvodio ministar Marić, mi smo rasteretili gospodarstvo i građane za 10 milijardi kuna. Proveli administrativne reforme. Došli iz vječnih deficita i problema ili u uravnotežen proračun ili u proračunski višak. Rapidno smanjivali javni dug. Ispunili konačno 2 skoka da vratimo Hrvatsku na investicijski kreditni rejting u 2 od 3 agencije za kreditni rejting na svijetu. Ispunili kriterije za europski tečajni mehanizam 2.
U najvećoj krizi koja je pogodila Hrvatsku, njeno gospodarstvo, njene financije, naš društveni život, zdravstveni život, mi smo u trošku koji eto i ministar danas spomenuo, ja sam to rekao neki dan, bio 40 milijardi kuna, spasili radna mjesta. 700 tisuća ljudi u privatnom sektoru dobilo je plaću od države. Ne slučajno, ne nekom stihijskom distribucijom ili redistribucijom, nego političkom, brzom, odvažnom odlukom vlade. Omogućili da 120 tisuća poduzeća ne ode u stečaj. Spriječili val otpuštanja, val stečajeva i spriječili ugrozu egzistencija hrvatskih obitelji. To su bile naše zadaće. Mi smo to ispunili. U takvim okolnostima pripremili i omogućili, prema podacima sada, bili smo u Dubrovniku na danima hrvatskog turizma, praktički najbolju turističku sezonu na Mediteranu u odnosu na naše konkurente, s obzirom na brojeve i dolazaka i noćenja, a o prihodima ćemo vidjeti. I sve to činimo u kontekstu rasta koji bi prema našim procjenama, a one su uvijek bile konzervativne i skromne, mogao doseći čak 9% BDP-a u ovoj kriznoj godini 2021. Sve to radimo kako bi našim građanima bilo bolje, kako bi živjeli bolje u okolnostima koje su nezahvalne, koje nismo planirali, na koje nismo utjecali, s kojima se suočavamo i za čije rješavanje ulažemo jako puno napora u svim resorima i 24 sata na dan. Mi ćemo tu svoju zadaću nastaviti raditi, ministar Marić će i dalje biti član ove vlade, kao što je bio one prijašnje vlade. Na ova pitanja iz nekog ranijeg pokušaja inicijative za izglasavanje nepovjerenja neću niti odgovarati jer smo to apsolvirali prije nekoliko godina, te ću samo kazati da ćemo u ovom sastavu biti s vama još nekoliko godina. Mi ćemo raditi da naša postignuća budu takva da na njih bude ponosna ne samo parlamentarna većina i vlada, nego da bude cijela Hrvatska, da njeni građani žive bolje i kvalitetnije prije nego što smo dobili povjerenje. I zato sam prije nekoliko dana u Saboru govorio da ključna tema govora ovdje, na kojem vi niste bili pa pišete nekakva patetična pisma, mislim na zastupnicu koja je govorila, je povjerenje. Bez tog povjerenja ključnih aktera u društvu mi ćemo ići naprijed, ali bilo bi dobro da ponekad pronađemo barem neki minimalni zajednički nazivnik. Mi ćemo ga uvijek nuditi i tražiti da li će tu ponuđenu ruku suradnje ovaj dio sabornice, ponovno kažem, poprilično ideološki šarolik prihvatiti, to nije do nas. Hvala lijepo.